Znači da su pobrali ove cijeli nije brali. Onda je nam bilo teksto. Čekaj, brzo, vidi ovo. Vidi, gdje onaj kamion prolazi zeleni, vidi. Misliš? Znam. Ono prije. Turisti će se jedni pripasti treći. Ovo je vratno dvoza. Ali da duše vjero, da ne može više plimi nego 6 temperatura. Misliš kombi ide. Kombi je nešto donio, sigurno, čim je kombi. Za transport. Ne vidiš? Nazad na vanjskom nosaču. Vidiš? A ono što je dobro, nas ne mogu vidjeti, kod aviona zato ima smrtno slučaj njih. Reflektor. Daš?